Koliko god se svaki roditelj radovao prinovi, uvijek postoji neki strah da nešto neće ići kako treba. Sa tim strahom morala je da se suoči Sara, i to u 24. sedmici trudnoće. Sara Heller i njen muž Chris su nakon ultrazvuka, nakon su vidjeli lice deteta, odmah popričali sa doktorima. No, doktori su im predložili pobačaj, jer je, kako su im rekli, jasno vidljivo da će mali Brody biti rođen sa rascijepljenim usnama i nepcem, zbog čega će imati i druge zdravstvene probleme. Ovi roditelji Savezne američke države Nebraske su rešili da abortus nije opcija i da će Brody doći na ovaj svijet, a bili su spremni na sve posljedice. Kako bi ga odmah uveli u društvo i spriječili ljude da ga ismejavaju, rešili su da od prvog dana redovno postavljaju na društvene mreže slike svog sina. A to je dovelo, kažu, do neočekivane pojave da su se ljudi širom svijeta javljali kako bi pomogli financijski Sari i njenom suprugu i poslali Brodya na operaciju. Danas Brody izgleda kao da nikada i nije imao probleme sa ustima i nepcima. Ovo iskustvo pokazalo nam je koliko je jaka zajednica ljudi sa rascijepom usni i nepca. Svi oni su se javljali i nudili pomoć, kaže Sara. Ako vam se svidio video, pretplatite se na naš kanal i kliknite na zvonce kako bi dobili obavijest kada izađe novi video. Do narednog puta, sve najbolje.